Moje ime je Ana Brundula, anesteziolog sam i radim u ambulanti za bol Poliklinika Ambruševa. Intravenska terapija je namijenjena svim pacijentima koji ne mogu nadoknaditi svoje potrebe za hranom, rehidracijom, vitaminima i mineralima u uobičajenim načinima prehrane. Primjerice, ukoliko patite od povraćanja, proljeva, nedostatka željeza, glutenske enteropatije ili neka fiziološka stanja kao primjerice trudnoća. Intravenske terapije nemaju čarobnu moć, znači uvijek treba poštovati neka pravila normative prehrane i konzumacije hrane na usta. Uvijek možete zatražiti liječničku pomoć i tada će se vaše potrebe i potrebe vašeg organizma za određenim nutrijentima, vitaminima i mineralima individualno procijeniti. Samo neki oblici anemija mogu se liječiti intravenskim, odnosno intramuskularnim pripravcima. Riječ je o sideropeničnoj anemiji koja se liječi preparatima željeza ili megaloblastičnoj koja se liječi putem vitamina B12. U takvim situacijama uvijek možemo pomoći našim trudnicama intravenskom primjenom terapije, ali isto tako vitaminima B6 koji su učinkovito dokazani da smanjuju mučninu i povraćanje. Kod glutenske enteropatije zbog oštećenja tankog crijeva je smanjena resorpcija željeza, vitamina i kod tih pacijenata postoji indikacija za primjenu upravo tih infuzija. Važno je naglasiti da je intravenska terapija isto lijek, znači za primjenu svakog lijeka postoje mjere indikacije kad se može primijeniti i kontraindikacije kada ona može biti štetna u primjeni. Zato prije svake primjene prolazite razgovor i pregled sa liječnikom. Ukoliko dvoumite da li trebate doći u Polikliniku Ambruševa i intravensku terapiju, bitno je samo da nam se obratite. Ukoliko ste spriječeni doći osobno, možemo obaviti pregled putem video online konzultacija i tada ćemo donijeti najbolju odluku da li vam je potrebna intravenska terapija ili ne.